I pozdrav svima. Evo ovako, nalazim se u gradu Wuppertalu u Njemačkoj. Mali gradić na sjeverozapadu Njemačke. Meni jako zanimljiv, iskreno. Iako je sad zimski period još uvijek, pa je malo sve tmurno i nije baš fino vrijeme. A ovaj gradić ima dosta toga za ponuditi. Recimo, najveća atrakcija je viseći tramvaj koji se koristi 1901. godine. Prava atrakcija za turiste i znatno je smanjio gužve u gradu, jer tramvaj sam od sebe nalazi se poviše rijeke. Pokazat ću vam u narednim snimcima kako to izgleda.
Nešto najgore u svakoj državi. Smeće. Smeće na ulicama, smeće u rijekama, smeće svugdje. Ne znam iskreno šta da kažem. Kako su ljudi neosviješćeni.